Za što je ovo? Za kviz Kralje Kale. Dobro, pa da vidimo čega je tu sve bilo. Tu je traka napretka, znači gdje se bilježi dobitnik svakog dana iz viših razreda i iz nižih. Tu su nagrade da su djeca mogla vidjeti neke od nagrada. Tu je pano na kojem se nalaze pjesme poznatih kajkavskih pjesnika, ali i učenika naše škole koji su sudjelovali na kajkavskom natječaju Mali kaj u zeleni. Tu se nalazi za svaki dan zadani pojam, rješenje, a kao što vidimo za današnji dan imamo i zadani pojam, i rješenje i dobitnike. Tako ćemo u ponedjeljak izvući dobitnike za ponedjeljak i tu ih staviti. A tu ono je najvažnije, to je kutija u kojoj učenici ubacuju svoja rješenja. Ja bih vam kao prvo htjela zahvaliti jer smo danas na predzadnjem izvlačenju dobitnika kviza Kaj je kaj. Bili ste odlični. Pljesak za nas!